Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Na početku smo nedjeljnog dnevnika. U Vukovaru je upriličeno obilježavanje godišnjice smrti Marka Babića, heroja Domovinskog rata i Trpinske ceste, na kojoj je tijekom bitke za Vukovar 1991. godine u samo jednom danu uništio 14 neprijateljskih tenkova. Marko Babić je umro u 42. godini u Zagrebu od posljedica moždanog udara. Marko Babić je, ponovljeno je i ovom prigodom, bio istinski heroj Domovinskog rata. Na obljetnicu njegove prerane smrti vijenci na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru. Ukupili smo se da se poklonimo jednom istinskom domoljubu i istinskom heroju Domovinskog rata. Znači, Marko je sve ono što je napravio u Domovinskom ratu, znači, to je već poznato. Ja mislim da ljudi znaju. Marko je puno toga radio za braniteljsku populaciju i nakon Domovinskog rata i za onaj serijal, znači, heroj Vukovara, koji je pronio bar jedan dio istine o Vukovaru, iako se u Vukovaru izgleda je Vukovar tabu tema, o tome se ne treba govoriti. Znači, žao nam je što smo izgubili takvog čovjeka i takvog prijatelja, ja bih volio da ih ima puno više, da međutim svaki dan nas je sve manje i manje i zato se moramo okupljati da se ti istinski heroji nikada ne zaborave, oni su postavili pravi temelj za nastanak naše domovine i prema tome moramo se potruditi i sljedeće generacije da ih pamte i da dolaze i da obilježavaju taj dan. A na taj dan vijenac na grob Marka Babića položila su brojna izaslanstva, članovi obitelji, suborci, služena je i sveta misa, te je i ove godine upriličen prigodan program na Trpinskoj cesti. Kao zamjenik zapovjednika 3. bojne 204. Vukovarske brigade i jedan od najbližih suboraca i zamjenik legendarnog zapovjednika, general bojnika Blage Zadre, Marko Babić na Trpinskoj cesti u samo jednom danu uništio je 14 neprijateljskih tenkova. Marko Babić je bio jedan od zapovjednika Trpinske ceste i ono što je radio uvijek je bilo u smislu da je on ispred svih, nikad nije poslao nekoga da bi on išao iza. Znači, uvijek je bio ispred i kažem, evo, naježio sam se, teško je bilo šta reći. Članovi Babićeve obitelji, rođaci, prijatelji i suborci okupili su se na Trpinskoj cesti široj javnosti poznatoj kao groblje tenkova. Prisjetili su se između ostalo kako je Marko Babić organizirao iznimno uspješnu protuoklopnu borbu u zoni odgovornosti 3. bojne, čije je zapovjedanje preuzeo nakon pogibije Blage Zadre u listopadu 1991. godine. Jako sam ponosna. Baš sam izuzetno ponosna, pogotovo ove godine dobio je nagradu za životno djelo od grada Vukovara. To je znak da Vukovar nije zaboravio svoje istinske branitelje. Ali vjerujte mi da u Vukovaru još ima stotine takvih kao Marko. Neprepoznatih dovoljno ljudi, obitelji koje su sve dale za Hrvatsku. A dovoljno ih cijenimo tek kad ih nema. Kad umru, kad odu u legendu, onda ih baš ne sve, ali priznamo im. Mi tek kad ode neko van ili kad nestane, onda znamo cijeniti ljude što su učinili za domovinu. Svojim hrabroću je tada pokazao 91. godine i evo, stao je na branik Hrvatske, vodio je sve svoje prijatelje, ti njegovi prijatelji i mi svi u gradu Vukovaru danas mu dajemo, evo, odajemo počast i moramo reći da mi nam je drago da se toliko puno prijatelja iz cijele Hrvatske okupilo da mu, evo, odajemo počast. Marko Babić preminuo je u 42. godini 5. srpnja 2007. od posljedica moždanog udara. Na dnevnoj razini u Hrvatskoj umire 7 do 10 hrvatskih branitelja. Stoga je iznimno važno da oni koji ostaju preuzmu ulogu širenja istine o Domovinskom ratu na mlađe naraštaje, istaknuto je. Ovakve manifestacije, znači memorialni turniri i obilježavanje smrti obljetnice naših junaka, će jednostavno ne dozvoljava da to ode u zaborav i mislim da ovo treba nastaviti i dići još na višu razinu. Možda ne ovako za pojedinačno, ali kompletno na razini države treba, znači, obilježavati ovakve stvari da naša djeca ne zaborave kakva je uloga bila hrvatskih branitelja u stvaranju države. Marko Babić je jedan simbol Domovinskog rata, prije svega Vukovara i cijelog Domovinskog rata. Zaborav bi bio najveći grijeh koji bi se desio cijelom hrvatskom narodu, ako se desi, a prije svega njegovim prijateljima, svima nama koji smo dio toga. Jer kad bi bio zaborav, onda je to nešto što
što bi sve ove žrtve koje su se na ovom groblju, na svim grobljima koje su dale, najsvetio svoju mladost za hrvatsku domovinu. To je generacija na čelu sa Markom Babićom, Blagom Zadrom, Paukom, svim hrvatskim ratnim zapovjednicima koji su vodili u te pobjede, koji su vodili pobjedničku vojsku. Danas, evo, nakon 25 godina Domovinskog rata, to moraju biti simboli, moraju mladim ljudima biti prepoznatljivi da su oni bili ti koji su tada imali hrabrosti, koji su imali cilj, viziju nečega što se tada stvarilo, to je Hrvatska država. Danas, hvala Bogu, mlada generacija koja danas to ima jednu drugu viziju, cilj, a to je ljepša, uljuđenija Hrvatska država. Ali ljudi poput Marka Babića moraju biti vizija, onu snagu koju su oni imali, da danas ti mladi ljudi imaju viziju u jednom drugom smislu. Istinski heroji nikada se ne zaboravljaju, a ovakve tužne obljetnice čuvaju od zaborava sjećanja na njihovu ulogu u Domovinskom ratu i stvaranju Republike Hrvatske. Zaključeno je to na koncu programa sjećanja na heroja Trpinjske ceste s njegovom najdražom pjesmom. A sada, vedrije teme, vodimo vas u Đakovo, kojim je danas prošao mimohod 50. đakovačkih vezova, a s njim i naša ekipa. Traju 50. đakovački vezovi, velika tradicijska manifestacija, u tijeku je mimohod. Idemo popratiti svih 6000 sudionika koji će prodefilirati gradom Đakovom. Ovo je jedan od najljepših događanja na đakovačkim vezovima. Ova svečana povorka 50. đakovačkih vezova u kojoj će biti gotovo 6000 sudionika. Kreće se evo ovdje od Malog parka sve do Strossmayerovog. To je jedan od najznačajnijih, dakle, događanja na 50. vezovima, uz otvaranje i normalno danas i svečano zatvaranje tih 50. vezova. Ono što želim posebno istaknuti, da su svih ovih 50 godina vezovi čuvar tradicije, evo, Đakova, Đakovštine, Slavonije i Hrvatske.
dan, a vi ste? Mi smo iz Gorjana. Možete li nam opisati vašu nošnju i što vam znači sudjelovanje na 50. Đakovačkim vezovima? Pa evo, mi smo spremljeni u ljelje. Imamo kapu na glavama, imam sablju u ruci, imam maramu, suknju, pregaću ispod tri podsuknje, imam na nogama opančiće. Pa evo, ponosni smo što smo sudionici ovih 50. Đakovačkih vezova, tim više što smo jedini sudionici svih 50. Đakovačkih vezova. Koliko dugo postoje Gorjanske ljelje? Gorjanske ljelje, zapravo KUD također ove godine obilježava 50 godina. Ljelje su rade radile su pa... Običaj je obnovljen zapravo 2002. godine. Zasigurno ljelje nisu radile nekakav težak posao, jer ovako divnu nošnju imati na sebi sigurno nije zahtijevao prljavi posao. Nije, nije. Sretno, uživajte. Hvala, hvala lijepa. Ma ni večara ko što su Gorjanci, i ni večara ko što su Gorjanci. Kroz buro sinje more, udale suđi svi, ostavljam tebe draga, života moga si. Dobar vam dan, dobro nam došli u Đakovo. Hvala. Odakle nam dolazite? Iz Bibinja, kod Zadra. Je li vam ovo prvo sudjelovanje na Đakovačkim vezovima? Vi ste nam domaći ovdje, možemo reći. Tako je. Kakav je osjećaj doći u grad Đakovo? Predivan. Što vas se najviše dojmilo u svih ovih koliko godina dolaženja? Pa sve pomalo. Najprije ovoliko nošnji, ovoliko kudova, vidite, to je nešto predivno. Postali nešto slično u Dalmaciji? Ma ne, ne, to kod nas nema. Zato uživajte na 50. Đakovačkim vezovima. Hvala lipa, hvala na gostoprimstvu. Je ljubav srca tvoja, i u Njemačkoj, našu tradiciju niste zaboravili. Nismo. Poslimo već 10 godina u Damčasu i Samčasa kod Frankfurta smo. I trudimo se, imamo veliku grupu, imamo malu grupu. Sve skupa nas je oko 50 članova. I idemo tako, što po Njemačkoj, što za našu zajednicu, što i ovako idemo i dalje. Je li naša nošnja vani najbogatija? Kada se vizualno pogleda. Da. Nama da. Drago mi je što smo stigli tude, mi smo folklorna grupa braća Radić iz Sidne Australija i evo tu su sad roditelji došli malo da provedaju ovo 50. godišnicu. Ponosno i prkosno zasigurno čuvate našu tradiciju. Jako tu, to je nam drago da sačuvamo tradicije, evo vidite što imamo ove male djecu, imamo još sigurno okolo 100 njih. Kuću u Australiji. Lijepo, malo vas je, ali vas ima. Ima, da, točno. Okay. Uživajte, hvala puno. Bog. Evo, svake godine su nam bolje. Što vas se najviše dojmilo iz ovih što ste vidjeli? Pa ovaj pleš, kad pjevaju. Predivno. Gostiju puno, lijepo, lijepo, lijepo. Znači, primijetili ste dolazak da, velikog da, broja Hrvata. Da, da, da. Prekrasno. Jeste li primijetili dolazak velikog broja Hrvata iz Njemačke, Australije? Puno Australije. Evo sad su prošli. I sina su bili cijelu večer u parku i predivno. Evo sad me poljubio jedan Amerikanac.
hoće li vas zaista poljubiti ako nemate novca? Dok se nisam bila udala, možda i jesu, ali sad sam udala pa više ništa od toga. Sad jedino koju čerku ako dograbe. Mi želimo čuti odakle nam dolazite. Tko ste? Se Sveti Tudrovski. Uh-huh. A nošnja na vama, ova košara na glavi, zaista izgledate impresivno. Jelo nosimo. Radnici koji su kosili šenicu, jelo nosimo. Je li to teško za glavu? Jo, ima puno unutru jela kod čega, i slanine, i gorkovi, svega, i kruva, i kolača, i svega. Malo ste se zastinjala, znate, malo ste starišla, onda mi je teško malo na glavi to nositi. Hoće to, izvolite, možete ključiti. Dobar dan. Dobar dan. Zaprega je iz Novi Perkot. Svake godine ste zasigurno na vezu. Pa ove godine prvi puta sam ja osobno. Oni su više puta. I pa lako vama, ne morate hodati, vi se da, morate. To je bitno. A gdje je pjesma? A bit će plak. Možemo sad čuti. A poslije malo, nešto evo. Nešto malo. Evo, ajde pjesma. Ajde pjesma. Volim plavu, volim i ga. I tako je gradom Đakovom više od 6,5 tisuća sudionika prodefiliralo na 50. đakovačkim vezovima. Organizatori tvrde da su već u tijeku pripreme i za 51. Živjeli bili pa vidjeli. U nastavku nedjeljnog dnevnika donosimo uobičajeno i tjedni pregled zbivanja. Još uvijek se ne zna kolika je šteta na usjevima, kao što se još uvijek ne zna točna otkupna cijena zlatnog zrna. O tome je bilo govora na sastanku proizvođača i potrošača u Osijeku. Prema mogućim najavama, nije dobra. Unatoč zasijanih 150 tisuća hektara pšenice i dobrom prinosu, čak 8 tona po hektru. Druge uzime kulture, primjerice uljana repica, pokazala se vrlo unosnom i nje je zasijano na površini od 28 tisuća hektara, što je ove godine dalo rekordan prinos. Ječma je pak zasijano na 55 tisuća hektara. Urod zrna, kažu ratari, iznad prosječana, cijena zadovoljavajuća, posebice pivskog ječma. Sastankom u Vukovaru nastavljena je suradnja Vukovarsko-srijemske županije i srpske općine Stara Pazova, započeta potpisanim protokolom o suradnji 2009. te sporazumom o poslovnoj i prijateljskoj suradnji 2010. godine. Prvenstveni cilj zajedničko je djelovanje u smjeru povlačenja sredstava iz Europske unije, odnosno apliciranje projekata kroz programe prekogranične suradnje. Prvi konkretni koraci očekuju se uskoro, najavljeno je nakon završetka sastanka.
Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio je učenike i mentore osnovnih i srednjih škola Vukovarsko-srijemske županije, koji su osvojili prvo mjesto na državnim natjecanjima i smotrama u minuloj školskoj godini. Tom prilikom župan je čestitao učenicima i njihovim mentorima, te im dao podršku za njihov daljnji rad uz želju za daljnjim uspjesima na budućim državnim natjecanjima. U Vukovaru su promotivnom konferencijom nastavljene aktivnosti u okviru europskog projekta RECOL, usmjerenog na traženje zajedničkih rješenja za problem prirodnih klizišta. Uz Vukovarsko-srijemsku županiju partneri na projektu su Mađarsko sveučilište, regija Zapadna Makedonija u Grčkoj i Geološki institut Slovenije, dok je nositelj projekta talijanska pokrajina Vicenza. Projekt koji financira Europska unija u okviru programa civilna zaštita vrijedan je 500.000 eura, od čega je 85.000 eura predviđeno za hrvatskog partnera, odnosno Vukovarsko-srijemsku županiju. Ministar zdravlja Dario Nakić posjetio je Osječki klinički bolnički centar, koji je pretrpio najveću štetu tijekom nezapamćene oluje koja je zahvatila Osijek. Po prvim procjenama šteta se procjenjuje na 5 milijuna kuna, no ono što je posebno zateklo ministra je derutno stanje kompleksa, koje je ova nepogoda samo još dodatno razotkrila. Sa sanacijom će se krenuti odmah, a radovi bi trebali biti obavljeni u sljedeća 3 mjeseca. Osim sanacije, ministar Nakić dodaje da će biti i dodatnih ulaganja, a posebno i jedno što ga je zadovoljilo je angažiranost zaposlenika. Na svetkovinu apostolskih prvaka Svetih Petra i Pavla i dan naslovnika katedrale Bazilike Svetog Petra u Đakovu, tijekom svečanog euharistijskog slavlja u Đakovačkoj stolnoj crkvi, Đakovačko-osječki nadbiskup monsignor dr. Đuro Hranić polaganjem ruku i posvetnom molitvom zaredio je ovogodišnje kandidate za prezbiterat: Roberta Almašija iz Majevca, Ivana Lovrića iz Babine Grede, Stjepana Matezovića iz Mrzovića te Marina Putelina iz Donjeg Miholjca. Osim toga, prigodom izvanrednog jubileja milosrđa, proslavljen je jubilej svećenika Đakovačko-osječke nadbiskupije. Za Tovarnik su u vrijeme migrantske krize mnogi prvi puta čuli. Kriza je prošla, a ovo mjesto na granici sa Srbijom još uvijek sanira posljedice prolaska migranata, ponajviše na komunalnoj infrastrukturi. No osim toga, općinske vlasti puno ulažu i u ostanak mladih u općini. 5.000 kuna daruju za svako novorođeno dijete, a stipendije dobivaju ne samo redovni, već i izvanredni studenti. Vinkovčan ima već nekoliko godina grad Vinkovci, glazbena škola Josipa Runjanina, gradsko kazalište Joza Ivakić i turistička zajednica grada Vinkovaca daruju pravu glazbenu poslasticu. U vrućoj lipanjskoj noći u pješačkoj zoni pod otvorenim nebom zaljubljenici u klasičnu glazbu uživali su u zvucima poznatih skladatelja. Kolika je kvaliteta organizacije ovog kulturnog događaja u gradu Vinkovcima svjedoči nastup nagrađivanih opernih imena. Budući smjerovi reforme lokalne i područne samouprave te povećanje transparentnosti rada županijskih uprava, teme su o kojima se raspravljalo u Osijeku na sjednici izvršnog odbora Hrvatske zajednice županija. Prijedlog izmjene zakona o lokalnoj i područnoj samoupravi hrvatskim županima predstavila je ministrica uprave Dubravka Jurlina Alibegović, no župani su ga ocijenili kozmetičkim s promjenama koje, kažu, u suštini ništa ne mijenjaju. Prošlo je 3 godine od kako je dignut stijeg Europske unije u Republici Hrvatskoj. Većina institucija i ustanova od tog 1. srpnja 2013. godine na pročelju zgrada ističu zastavu Europske unije, zajednice čiji smo dio obitelji postali kao 28. punopravna zemlja članica. Republika Hrvatska ispunila je sve tražene uvjete za pristup te je pristupila s velikim očekivanjima. Ponuda na stolu bila je dobra i još uvijek je. Milijunski iznosi u valuti eura čekali su na Hrvatsku da ih uzme i unaprijedi se u svim segmentima. No mogućnosti baš i nisu iskorištene. Kako je u Slavonskim poljima u vrijeme žege žetva nekada izgledala, u Županji je prikazano po 14. puta na manifestaciji Kruh naš svagdašnji, žetva i vršidba u prošlosti, čiji je organizator turistička zajednica grada Županje.
Cilj organizatora ovom manifestacijom obogatiti turističku ponudu grada. Tako se ove godine na Papuškinom stanu u Županji okupili svi željni tradicijskog prikaza žetve. Svoj doprinos jednoj od većih manifestacija županjskog kraja dao je i grad Županja na čelu sa gradonačelnikom Davorom Miličevićem. Bio je ovo Dnevnik Vinkovačke televizije. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.